Znači imam informacije da je bilo, ali ne, još istražim što se dogodilo u školi u Svetoj Klari, ako se ne varam. Međutim, ono što sigurno mogu reći je da svako dijete će biti upisano u školu. To sigurno. Znači, i to je apsolutno naša obveza grada Zagreba i gradskih ustanova. Sad, po kojem programu, i to su neke stručne stvari u koje ne mogu ovako iz glave ulaziti. Međutim, ono što isto tako moram reći, ako ćemo već o djeci koje su na spektru autizma i općenito o ljudima s autizmom, osobama s autizmom u gradu Zagrebu, ono što je veliki problem, i to stvarno apeliram i na državu da konačno razriješimo, je situacija da Centar za autizam kao ustanova grada Zagreba u iste ustanove ima smješteno zapravo i djecu i odrasle. I znate da za odrasle starije, kad govorim odrasle, govorim starijima od 21 godine, nema drugih rješenja. I to tražimo već neko vrijeme, sad smo intenzivirali razgovore i sa Ministarstvom znanosti i obrazovanja i sa Ministarstvom socijalne politike, odnosno sa ministrom Maladrovićem i sa ministrom Fuchsom. A sad čekamo konačno i da ministar financija da zeleno svjetlo, da se razdvoji financiranje koje dolazi iz proračuna za osobe koje su starije od 21 godinu, što bi spadalo u domenu socijalne politike, od znači djeci sa autizmom, što spada u domenu obrazovne politike. Jer djete, kako mi vidimo Centar za autizam, on bi se prvenstveno trebao baviti obrazovanjem djece sa autizmom, a vidimo prije svega socijalnu ustanovu novu koju bi osnovali kao grad Zagreb za starije osobe koje imaju autizam, i kako bi se onda razdvojilo financiranje za socijalnu politiku i obrazovnu politiku i kako bi to konačno mogli napraviti. Dok se to ne razdvoji na državnoj razini, a sada je, kažem, red na Ministarstvu financija da konačno to razriješi, na prijedlog već koji su uputili i Ministarstvo socijalne politike i Ministarstvo znanosti i obrazovanja, kad se to konačno dogodi, a nas će se dogoditi ovih dana, onda ćemo moći na to konačno razdvojiti, i vjerujem da će to u dobroj mjeri unaprijediti cijelu situaciju. Koliko dugo traje taj proces dogovaranja oko toga? Koliko ja znam, taj problem traje godinama, a ono što, a intenzivirali smo ga u zadnjih nekoliko mjeseci, a godinama je taj problem, nažalost, u gradu Zagrebu i drugim.